U udruženoj akciji tužilaštva Bosne i Hercegovine i policijskih agencija kodnog naziva Kamen. Do sada je zaplijenjeno oko 200 ukradenih automobila koji su uglavnom pojedinačno vrijedni više od 10.000 maraka. Automobili će nakon svih potrebnih vještačenja biti vraćeni vlasnicima. Osumnjičeno je oko 30 osoba za otuđivanje, krijumčarenje i dalju prodaju motornih vozila kao i za krivotvorenje dokumentacije. Među osumnjičenima je jedan broj pojedinaca iz autokuća te institucija koje su vezane za uvoz automobila. Iz tužilaštva najavljuju dalje aktivnosti protiv ovog vida kriminala. Tijekom akcije otkriveno je da je prilikom otuđenja motornih vozila nakon toga vršena procedura fiktivnog uvoza, kao da su ta vozila uvezena iz inozemstva te dalje prodavana. Istraga je vrlo složena i provodimo ovu istragu sa ciljem podizanja optužnice i tužiteljstvo Bosne i Hercegovine zajedno sa policijskim agencijama sa kojima surađuje najavljuje i dalje borbu protiv struktura automafije u Bosni i Hercegovini.